Hrvatsko vijeće obrane, sve ono sa svim ovim o čemu smo govorili i o čemu govorimo u Lipanjskim zorama, stavlja u neki kontekst nekakvog zločinačkog poduhvata. Zar je zločinački poduhvat braniti Bosnu i Hercegovinu? Ja postavljam pitanje svima onima koji ovakve naše stavove, našu borbu i našu krv za Bosnu i Hercegovinu karakteriziraju kao zločinački poduhvat, je li doista bio zločinački poduhvat braniti Bosnu i Hercegovinu? Mislim da je to pravo pitanje na koje i povjesničari i politički analitičari trebaju naći odgovor i konačno, ovu odluku po kojem je Hrvatsko vijeće obrane Mostar ustrojeno, po kojoj i zbog koje i za koju je odradilo Lipanjske zore i sve to što je to značilo, da se konačno prizna i da se stavi u Bosnu i Hercegovinu u njenu vrijednost i njene buduće vrijednosti kao svjetla točka, prijelomni trenutak kao najvažnija za njenu obranu, opstojnost, što god to danas značilo i kakva god ona bila.